Poštovani roditelji, dragi gosti, studenti i studentice, čast mi je na početku svečane promocije Fakulteta elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek, Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, najaviti dekana i promotore fakulteta. Molim sve nazočne da ustanu. Poštovani dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam. Čast mi na početku ove svečane promocije najaviti dekana Fakulteta elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek, profesora doktora znanosti Tomislava Matića. Drage diplomandice i diplomandi, dragi članovi njihovih obitelji, i svi nazočni koji ste im pružali podršku tijekom studiranja i koji ste svojom nazočnošću uveličali danas u današnju svečanost. Sve vas pozdravljam u ime Fakulteta elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek, koji je bio dom našim vrijednim i upornim studentima i koji su danas na ovoj svečanosti i uručit će im se diploma povodom završetka studija. Odabir našeg studijskog programa nakon srednje škole bio je vaš izbor kreativnosti, stvaranja i razvoja novih tehnologija i ja sam siguran u vrlo skoroj budućnosti razvoja novih proizvoda. Upravo to ste odabrali, a ja vam želim da i dalje u životu birate takve puteve. Danas vam želim poručiti da unatoč svim preprekama ne odustajete u životu i ostanete ustrajni u ostvarenju svojih ciljeva do kojih možete doći samo upornim radom. Na isti način došli ste i do ove diplome i nastavite tako. Budite vrijedni, budite pošteni i budite tolerantni. Iako će vam se ponekad učiniti da se u našem društvu više cijene neke druge stvari, ne odustajte i sigurno ćete uspjeti i u profesionalnoj karijeri i u obiteljskom životu. Siguran sam da će vam znanja i vještine koje ste usvojili na Feritu u tome uvelike pomoći.
Kao što znate, Ferit je ove godine proslavio 45. obljetnicu rada i na to smo izuzetno ponosni. Vi ste iznimno bitan dio te tradicije, naše institucije, a ja vas pozivam da ostanete i dio njezine budućnosti. Naša će vam vrata uvijek biti otvorena. Iako je vama Ferit trenutno i dio sadašnjosti, ja sam siguran gotovo svima, jer ste naši studenti na diplomskom studiju, svakako se potrudite da se veza s fakultetom ne prekine nakon studiranja, jer fakultet je jak koliko su jake veze sa našim alumnijima. Siguran sam da će biti prilike za suradnju u budućnosti, bez obzira za kako se karijeru opredijelite, da li izađete na tržište rada u gospodarski sektor, neki će možda ostati i u akademskom. Ja sam siguran da ćemo uspješno surađivati i da će svakako biti prilike za suradnju. Uvijek se sjetite da ste dio ove ustanove i kao alumni ovog fakulteta promičite njegovo ime i ugled svojim radom i zalaganjem kao što ste to i do sada činili. Svima vama i vašim najmilijima čestitam i želim vam uspjeh u budućnosti. Hvala. Ovo je Antun. Antun je rođen 1978. godine. U ovoj bolnici, u ovome gradu, na ovakvom telefonu je njegov tata primio vijest da je dobio sina i proslavio to u ovom kafiću s prijateljima. Bee Gees pale svjetske glazbene ljestvice, Superman puni kina, a tadašnja košarkaška reprezentacija postaje svjetski prvak. Svjetlo se palilo kao i danas, samo malo teže, a auti su imali ovakve reklame. Da, vrijeme je to kad je strujni krug car, a lemilica i namote bakrene žice sve popravljaju. U Osijeku se tada, daleko još od ere telekomunikacija, računarstva i umjetne inteligencije, otvara studij elektrostrojarstva. Možda da bi Oltu, Miju ili drugim tadašnjim tvrtkama pribavili tražene inženjere. Utemeljitelji ovoga studija Osijek su stavili na pravu kartu u pravo vrijeme i dali nam ulaznicu za prve redove u digitalnom dobu u koje smo ušli samo koju godinu kasnije. Antun u djetinstvu već igra igrice, presnimava filmove s Jackie Chanom na VHS kazete, prvak je ulice u Tetrisu. Ljubavne uspjehe je počeo nizati tek kada je komunikaciju uživo zamijenio SMS-om. Dok su po gradu nicale satelitske antene, a zvuk rutera postao česta zvučna kulisa u našim domovima, digitalna revolucija gradila se i na novoosnovanom elektrotehničkom fakultetu u Osijeku. Svijet se mijenjao brzo i u treći mileniji ulazimo u digitalnom stilu, brzinom koja ne prati nas, već se mi prilagođavamo njoj. Komunikacije, računala i nove isprike postale su svakodnevica. Od središta agrarnog kraja do rada na softveru samovozećih automobila na kojem rade bivši studenti Ferita. Novo ime, ista institucija i isti grad, samo 45 godina od jednog dobrog izbora. Svijet se u 45 godina promijenio. Promjene donose prilike, a sada kada je Antun i sam otac, prilike su sve što želi da njegova djeca pronalaze u životu. A Ferit svojim studentima nudi priliku da se obrazuju za zanimanja budućnosti, za poslove koji trenutačno ne postoje. Nudi im priliku da se u budućnosti stvaraju nove tehnologije u području umjetne inteligencije, autonomne vožnje, blockchaina, robotike, kibernetičke sigurnosti, industrije 4.0 i da ostvare uspjeh i izvan Osijeka gdje je sve započelo, 1978. godine. Fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija. Već 45 godina gledamo prema budućnosti.
u Osijeku, u novoj zgradi. Tako je već puno bolje. Sada nam slijedi svečana promocija sveučilišnih prvostupnika, prvostupnica inženjera, inženjerke, elektrotehnike, informacijske tehnologije. Pozivam sveučilišne prvostupnike, prvostupnice, inženjere, inženjerke, elektrotehnike, informacijske tehnologije da ustanu. Budući da ste odslušali sve predviđene predmete i položili sve propisane ispite na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, informacijske tehnologije Osijek, sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, uručit ćemo vam diplome sveučilišnih prvostupnika, prvostupnica, inženjera, inženjerki, elektrotehnike i informacijske tehnologije. Prije toga pozivam vas da date svečanu prisegu. Da ćete znanja stečena na Fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijske tehnologije Osijek teorijskim i praktičnim radom i dalje produbljivati, razvijati i na taj način doprinositi boljitku naše domovine. Da ćete održavati vezu s Fakultetom elektrotehnike, računarstva i informacijske tehnologije Osijek i ostati vjerni principima znanosti. Sveučilište Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku priznaje vam akademski naziv. Sveučilišni prvostupnik, prvostupnica, inženjer, inženjerka, elektrotehnike i informacijske tehnologije, kao i sva prava koja vam po zakonu pripadaju. Možete sjesti. Možete sjesti. Sada nam slijedi svečano uručivanje diploma. Ante Alilović. Luka Anić. Mislav Babić. Stjepan Babić. Robert Bedeković. Stefani Belik. Dražen Bertić. Edvin Borovac. Dunja Čaleta. Robert Čulić. Dominik Dijaković. Matej Dukić. Martin Đogaš. Zlatko Đuzel. René Glogoški.
Bruno Hladek. Filip Hofer. Domagoj Holec. Mateja Jakić. Ante Janković. Filip Jelošek. Aleksandar Jović. Matej Jozić. Krešimir Jurić. Ena Jurkić. Josip Jurkić. Lovro Jurković. Sven Karšaj. Lovro Katić. Matko Katić. Sanja Kelemen. Tomislav Knežević. Gabriel Krilčić. Rea Križanac. Hrvoje Kurkutović. Luka Lučić. Roko Mandarić. Tomislav Markotić.
Nikola Mendeš. Davorin Miličević. Ines Momić. Nikolina Maršo. Fran Nević. Antonio Omazić. Dorijan Osmarčić. Petra Pančić. Martina Pavić. Petar Pedić. Ivor Plander. Jakov Rastija. Ana Rendić. Ružica Stanić. Tomislav Svalina. Ivana Šabić. Đorđe Šašlić. Josip Šimunović. Luka Šplajt. Mateo Tokić. Josip Tomeković. Lovro Valentić. Fran Varga.
Benjamin Varvolić. Ante Vlahović. Ivan Vučina. Ivan Zavišić. Mario Zrnić. Antonije Živković. I Luka Živković. Svima, a sada pozivam kolegu Davorina Miličevića koji će se obratiti u ime svih diplomanata. Poštovani dekane, prodekani, poštovani profesori, roditelji, svi uposleni Ferita, kolege i kolegice studenti i svi nam dragi gosti. Danas je dan kada s ponosom mogu govoriti u ime svih nas, sveučilišnih prvostupnika, inženjera elektrotehnike i informacijskih tehnologija. Ovaj trenutak simbolizira vrhunac našeg putovanja kroz intenzivan i stimulirajući studij, odnosno putovanje koje je bilo ispunjeno teorijskim izazovima i praktičnim otkrićima. Našim roditeljima želimo iskazati duboku zahvalnost. Vaša podrška i vjera u nas bila su nam snaga. Hvala vam što ste bili naša sigurna luka dok smo se upuštali u kompleksnosti električnih krugova, elektromagnetskih polja, digitalnih sustava, poluvodičkih uređaja i naravno svijeta programiranja. Profesori, asistenti, laboranti, bili ste naši mentori i vodiči kroz labirinte elektrotehničkih znanosti. Vaša stručnost, predanost i entuzijazam potaknuli su nas da produbimo svoje razumijevanje i stalno težimo ka izvrsnosti. Zahvaljujem vam na inspiraciji koja nam je omogućila da prevladamo granice znanja i ostanemo stalno znatiželjni. Želimo pohvaliti i naših dekana i prodekane za njihovo izvanredno vodstvo. Vaša vizija i predanost oblikovali su ovaj fakultet, omogućujući nam da se razvijamo u akademskom okruženju koji njeguje inovativnost, kreativnost i tehničku izvrsnost. Hvala vam što ste nam pružili priliku za učenje koje je premašilo naša očekivanja. Također zahvaljujemo i svim članovima osoblja fakulteta koji su bili tu sa podršku i pomoć. Vaš rad, iako često nevidljiv, bio je ključan za naše iskustvo i uspjeh. Na kraju želim se obratiti još svojim kolegama i kolegicama, studentima. Puno smo prošli toga zajedno. Od prvih dana kada smo se upustili u osnovu elektrotehnike preko nebrojenih laboratorijskih vježbi do trenutka kada smo projekte transformirali iz ideja u stvarnost koristeći programski i logički kod kao kreativno oruđe. U tom procesu postali smo ne samo kolege, nego i prijatelji. Slavim ovaj trenutak zajedno, znajući da smo svaki izazov prevladali zajedništvom i timskim radom. Kako prelazimo u sljedeće poglavlje naših života, nosimo ne samo znanje i vještine koje smo stekli, već i vrijedne lekcije o upornosti, suradnji i inovacijama. Svjesni smo da je elektrotehnika, informacijska tehnologija, polje koje se neprestano mijenja i napreduje. Da smo stoga mi spremni prilagoditi se, učiti i rasti. Sretni smo što smo zajedno kročili na ovaj put i iznimno sam ponosan na sve što smo potigli. Stoga želim još jednom čestitati svima nama
novim inženjerima elektrotehnike i informacijskih tehnologija. I još jedno veliko hvala u ime svih nas. Hvala kolegi Miličević na ovim prekrasnim riječima. Sada malo glazbe. Nastupit će nam tamburaški ansambl Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku. Thank you.
se još jednom svima zahvaljujem na dolasku, što ste uveličali današnju svečanost, a našim prvostupnicima želim uspješnu karijeru, želim im daljni razvoj. Imate prilike, danas se u Osijeku, u ovom sektoru, nude brojni poslovi. Nekada su naši inženjeri tražili poslodavce, a danas se poslodavci bore za inženjere. Iskoristite tu priliku, razvijajte se, ne bojte se. Ako vam se nešto ne bude svidjelo, slobodno promijenite. Promijenite smjer, jer imat ćete brojne opcije i puno izbora. Na kraju, nadam se da će mnogi od vas za dovoljno godina zamijeniti mjesta s vašim roditeljima u publici, a da će neki drugi promotori imati prilike promovirati vaše djecu inženjere. Evo, još jednom želim vam sve najbolje u životu. Nakon himne Gaudeamus Igitur pozivam sve prvostupnike da nam se pridruže za grupnu fotografiju. Hvala.